svima. Dobrodošli u još jedne kilometre e, u komornoj atmosferi smo. <laughs> Šalim se. E, u novom prostoru smo još uvijek se privikavamo. Drugačije, definitivno od kauča, ali jednako toplo, jednako cozy sa svim našim dragim prijateljima i drugarima, sitnolisnim, uskolisnim, širokolisnim i ostalim. E, hvala vam što nas pratite. E, danas... Ovako, taman u stilu cijele atmosfere, takva je ona, onako dosta je misteriozna, uvijek su nekakve crne boje u igri kad je ona u pitanju i moram priznat da je jedan od profila koji me, kako se to lijepo kaže, so kapao, koji me je doslovce usisao na najbrži mogući način kod nas, a to je Matea. Matea, ili oprosti profil pod imenom oprosti, je današnja gošća. Daj ti meni, molim te, reci odmah kako ovaj oprosti. Gdje Rrr... je došlo do duplog gre? Nije bilo slobodno s jednim brom. U kratko. U kratko. Mhm. Mislila sam da ćeš mi sad napraviti priču. Da, svi očekuju da će to biti neka luda priča kao zašto oprosti, ali stvarno nemam. Prije jedno, ne znam, 15 godina kad sam išla raditi Tumblr, mhm. Tumblr, Uh, sam htjela neku kao hrvatsku riječ uh -huh. i onda sam ti ispisala kao sve riječi koje su mi bile lijepe hrvatske i ovo mi je nekako najviše zazvučala i tako ću se zvati. Bilo je slobodno i bilo mi je super, nema neke posebne priče iza toga, I onda kad sam otvarala Instagram nije bilo slobodno s jednim R, sam stavila s dva i tako je ostalo i to, I to, je, to. je to. I to, je to. Dakle, nema ničeg misterioznog za toga. Nema, nema, koliko god bi ja isto voljela ja da je neka razočara. bolja priča. <laughs> Jesi, jer sam <laughs> i ja. Šalim se, ali mislila sam zato što zapravo ti i tvoj dečko, Ivan, uh, imate između ostalog tatu ru, je tako? Mm -hmm. I baš su dva R u imenu Da. Ja bila to uvjerena je... da imaš neki trigger na slovo ra. Mm. Da, mislila sam da bi možda bilo dobro pošto je tattoo njegova riječ, room mm. bi mogla biti moja, mm -hmm. jer tako nekako i odišemo, mm -hmm. onda da preuzmemo ta dvara iz tog što je na oprosti istu dvaru. Mm -hmm. Ni, ništa posebno, samo Ali uglavnom sam onako... sad si krenula sa dva i gotovo ti je. Gotovo sad moram koristiti dva R od gotovo. Od... što ti bude, ono, od mačke, pasa, životinja, djece, sve ti mora imati bar dvare. Imaš pravo, morat u u <laughs> ukomponirati. <laughs> gotovo je. E, ma molim te se predstavi ekipi koja te uopće ne zna. Ko mm -hmm. se pita ko je današnja gošća? Who the fuck Matea? Ko je Matea? Ah, joj, Krenemo s teškim pitanjima. Ovdje. Pa ne znam, evo imam 26 godina. Uvijek si brojim jer nikad ne mogu shvatiti. Kao ovo kad si u 20-ima isto ti je 22, 28, to je to sve negdje. Uglavnom dolazim iz Zadra i sad mi već prijatelji u Zagrebu govore da moram prestati govore da dolazim iz Zadra jer sam već predugo u Zagrebu da bi se referirala na to. ali Koliko je predugo u Zagrebu? Osam um, godina, mislim da je sad. Mm. Dovoljno da sam promijenila način govora. Mm. Um, Hobi mi je fotografija koja je prerasla u posao. Putovanja koja bi voljela da prerasla u posao, ali još nisu. Već i na tom putu, dobro. Jesam, da, ali još to nije formirano onako kako bi ja htjela. Mm. Mislim da je Hrvatska baš onako zemlja koja je Mala, zato... Ne, ne znam kako bi se izrazila Vidiš, dobro. Da, da... Dobro da si to takla odmah u startu. Um, je, a s druge strane mislim da smo svi sad u doba pandemije iskužili da nam ne preostaje ništa drugo nego istraživati ovo unutar uh, granica i ti si recimo uh -huh. iskoristila to jako dobro napravila si jedan sjajan vodič mislim da ćeš ga vjerojatno još nadopunjavati a da meni je korona dobro došla da ja završim to što mm -hmm. pokušavam i trudim se već četiri godine zapravo radim na tome puno prije nego nam je hrvatska bila jedina opcija mm -hmm. a, trudila sam se stvarno bilo mi je zapravo licemjerno kao odemo ne znam na filipine i sad ja pričam ljudima kako je lijepo na filipinima a svaki put kad odem na svoje more mi je ljepše koliko god mi je lijepo u tim tropima i stvarno leš uživa, to mu je najdraže kad vidi palmu, on je doma. Hmm. A meni nije tako. Meni nije tako. Meni je ono... Znači on više naginje tim krajevima, da. ti si više... Da, on puno ti više. ti zadrani, zadrani su uvijek bili veliki domoljubi. Da, mislim... Možda ti je negdje u genima, ne možeš od toga. Pa, Moguće da je i to, moguće da je i samo činjenica da je naše more stvarno najljepše. Di god da odeš nekako najsigurnije je, znam što imamo u moru, mm -hmm. mislim na ribe i te. A, ti si, sad si me kad sam došla na krabi na Tajland. O, neke meduze su mi ovo, mislim, sviđa. A pa kužiš. Znači, ono, nije mi sve jedno. Mi smo ti bili, ovo je sad malo off topic, ali mm -hmm. bili smo u Omanu mm -hmm. i njega okružuje Indijski ocean. Mm -hmm. I bila je neka plaža, nije baš bila privlačna, ali kao, ajde, okupat ćemo se. Bili smo ravno pet minuta u moru, mene ti je meduza opekla. I ja nisam znala što je, jer mi se isprva nije činilo da je meduza, jer je bila malo čudna i drugačija. Mm -hmm. Išla sam guglati odmah, normalno, ono, nemojte to nikad raditi. E, kao, meduze u Indijskom oceanu. Naravno da ih je deset najsmrtonosnijih na svijetu u Indijskom oceanu. Ja sam bila toliko prepadnuta, ono, što ako je jedna od tih bila ta, naravno da nije bila, ali ono, nije ti sve jedno. Jednostavno ne znaš to more, ne znaš što te čeka. Ono, nije najobičnija riba, možda nije najobičnija, nekako kod nas sam... Sigurno. A, nisi optopik, topic, ali e, si zapravo na pravom tragu da te pitam koliko se onda pripremaš za neko putovanje. jel ako, ako, si tako oprezna, da li istražiš prije bilo čega? A recimo takve informacije ne. Mm. Znam da... Kad Kao smo... ne ideš sa ono, mogućnosti, sorry, ne ideš sa mogućnosti uf, sad će se 100% posto neko sranje dogoditi, da prvo vidjeti gdje se sranja koje se mogu dogoditi. E ne, ne okay. tako, ne. E, nego više ono što bi mogli vidjeti, mm. gdje bi mogli jesti, šta ima zanimljivo o, kulturološki, što su neke posebnosti koje ne bi smjeli propustiti, ali ne ono sad di sve mogu umreti, jer je to malo onako, ne znam, ne želim s takvim mislima odlaziti na put. Mm -hmm. Ali kad smo išli na Filipine se dogodilo to da su u avionu pustili dokumentarac o Filipinima mm -hmm. u kojem su opisivali ono životinje koje tamo žive i normalno da je svaka bila ono smrtonosna, otrovna, ovo, ono. I ja ti zapravo nisam gledala taj dokumentarac, nisam znala da spavala sam. I Leš je gledao, ja ti se probudim naslonjena na njega i ja ga pitam što to gledaš i on meni ima ništa, ništa. Kao nije mi uopće htio reći, ali ta manja je bila... E, ona morska zmija, ne znam točno kako se zove, ali je onako šarena, je kao bubimir izgleda, uh -huh. crno uh -huh, uh -huh. I to je jedna od uh, najotrovnijih zmija, otrovnija od svih kopnenih. Uh -huh. Ta mor, ono, znači, M je zmija, M je u moru. Mm, kombinacija... <laughs> Ništa od kupanja. <laughs> da, i na kraju smo ju vidjeli kad smo se kupali. Najde. A, da, dobro. Dobro, znači baš imate pik na takve stvari. Uh -huh. A, vem ti, Miša, onda možda nije loše ovo početi što sam ti rekla da se pripremiš. <laughs> <Da. laughs> mogla sam naučiti već. <laughs> ne, ne, pazi, mali ljudi danas zapravo ide provjeravat kako se nečeg sačuvati. Uvijek se sitim na um, mrtvom moru. Mm. Um, tamo bi zapravo zbog saliniteta i gustoće mora, trebalo jako paziti kad se kupaš, jel da ne otvaraš oči i tako dalje. Da, I to nam se dogodilo. I to dugo. ekipa, uopće to ne ide provjeriti. I još ti stoje tabele na plaži, ogromne, ono. Uh -huh. Pazite, tuširajte se odmah nakon, ne dirajte uopće oči, ne gutajte ni slučajno i tako dalje. Jer, ono, mislim, zdravo doviđenje odkažu bubrezi i ostatak tijela uskoro. Uh -huh. I ovaj, ekipa koja je bila oko mene, dono, nije, hrpa njih nije uopće razmišljala, nego no, deset minuta izlazi neko iz mora urlajući ono, u panici mm -hmm. i to. Da, da je jedan od tih. Aha, ok. <laughs> kao malo okupa, vidit kako je u moru. <laughs> on ti ne može biti uronjen u bilo koju vrstu tekućine, a da on ne zaroni. Znači, Aha. da ne zaroni do kraja. Dobre, ali tamo ga je onako izbacivalo gore. Ne? Da, još su bili valovi, nije baš bilo najugodnije, ali predivno iskustvo, mislim drugačije. Jeste se nablatili i sve ostalo? E nismo, nismo uopće bili na tom dijelu di je blato. Mm -hmm. Jer e, mislim da to ima na dijelu gdje su hoteli, gdje je onako malo više onaj turistički je, dio. Je, je, je. E a mi nismo bili tamo, nego sam našla neki Airbnb di smo bili doslovno sami na svijetu. Mi Divno. ta kućica to je bilo negdje tamo na sredini. Divno. Da. Sa strane. A, e, ko, koju ste rutu uopće išli? Uh, išli smo u Jordan, ali smo sletili u Izrael, uh, u Akabu i onda smo prešli granicu i tamo je odmah bila pustinja, to mm -hmm. jest, tamo je pustinja, Badiram, da. Uh -huh. uh, tamo smo spavali ja mislim dvije noći, onda smo nakon toga išli u Petru, onda Mrtvo more i onda... Mislim da nismo se zaustavljali nigdje nego smo onda išli direkt mm. u Oman mm. i nakon toga to je bio isti put, smo išli tjedan dana u Oman Super. kad smo Super. Dakle, upoznali je... Meduze. Bio je ovaj, na tim putešestvijama bio je Oman, bila je Nor Norveška bili ste da. na Islandu tu ste uh -huh. nas onako fino svih mamili znači, ja sam se u jednom trenu rijetko to radim, nikad to skoro ne radim rijetko pratim toliko profile znala sam ima doslovce obavezno dva puta dnevno ono sled na tvoj profil da vidim šta je danas <laughs> kako je danas, di ste, je li lipo no, da. Obe, častite, zapravo na neki način častite ljude sa sjajnim fotkama pesaža i krajolika, obzirom da se tu naslagalo sad već puno zemalja Birate li vi to prema fotogeničnosti ili birate prema srcu ili prema cijenama ili kako? Pa, s obzirom na to da smo odabirali države poput skandinavskih država i to ne bi rekla da biramo prema onom što smatramo da će biti jeftino, nego je meni još veći izazov otići na tako neko putovanje koje bi trebalo biti skupo, ali da ne bude skupo. I onda poslije napisati ono tips kako da zapravo jeftinije ljudi prođu. Jer mislim da, recimo, ja bih htjela da svi ljudi na svijetu odu na Island. To je ono must. Znači, stvarno mislim da mi je to jedno od putovanja gdje nam je konstantno bilo lijepo. Tamo nema ružnih prizora. Mislim, nema. Vjerojatno ima, ali kad si tamo, kad je sve uzbudljivo, niti ništa ružno i predivno je stvarno norveška isto tako s tim da smo u norveškoj bili u proljeće i sve je onako cvalo i mogu reći da norveška ima puno više cvijeća i livada nego mi i to je bilo toliko lijepo za vidjeti ono livade je okružene tim ogromnim fjordovima, mislim planinama jeli, A neće, misli da proljeće čak zapravo svugdje bude Idealna kombinacija. Ko, ne mm -hmm. možeš pogriješiti zapravo ako u proljeće negdje ideš, čini Ali, općenito, da ti odgovorim, biramo po prema srcu nekako, mm. što me vuče najviše. Mm. Znači, ipak? Da. Mene više vuku tako te planine, mm -hmm. a kažem ti, leš ono, gdje god je palma, može. Nebitno. <laughs> Kako se dogovarate onda? Pa... Kao, godina je duga stignemo na sva ta putovanja tako da ono, ovisno o tome. Zapravo su nam avionske karte ključ. Mm. Jer uh, smo u Jordan otišli dok je bila neka, ne znam je li to bila akcija ili nešto ali našla sam avionsku kartu za 30 eura. Mm -hmm. iz, iz, Pretpostavljam budućnosti. Iz Ljubljane. Da, iz Ljubljane. Mm -hmm. nice. To je ono baš i da propadne nema veze. Mm, tako daš. da to je. Gledaš sad nešto? Se usudite? Pa ne. Jaš ne? ne. Hmm. Misliš kao da je ovo vrijeme koje... Ima, pazi, ima jako puno ljudi koji sad putuju a, i neki da. kažu da je baš idealno vrijeme jer vidiš prazne gradove jer je sve nekako netaknuto, nevino, mirno i tako mm -hmm. dalje. Hmm. S druge strane, fali ono gruva, momenata, po trgićima, na večer, noćni život, svega to da. nedostaje. I s treće strane, naravno, mislim, ne znaš u kojem smjeru ide pandemija i virus. I da li je pametno, da li je bolje to pričuvati, pričekat bolja vremena, pa onda i lova i svašta nešto. Slažem se, slažem Dječje. se. Stvarno je onako crno-bijelo, hmm. ali recimo sad preko ljeta kad smo bili u Dubrovniku, mi je to bila idealna hmm. situacija zapravo za posjetiti, jer je inače stvarno jako puno ljudi i mislim da ja ne bi uopće mogla fotkati da smo išli bilo kad. Tako da za takve neke gradove je super i vjerujem da je sad recimo, dobro nekim tako većim gradovima, gdje je ogromna gužva, je OK, ali mm. onda opet mi baš ne idemo puno po gradovima, nego isključivo po prirodi. I onda mislim da je tu sve jedno, jer u prirodi se nekako uvijek možeš izgubiti, mm. Naći nekih svojih ono nekoliko hmm. metara. Znači sada zapravo u ovo doba ne bi još putovala? Ne, ne. I ne gledate karte, ne bučete niti ono da odeš malo škicnut. Ne. Maviliš. Ne, ne znam, nekako Biš, bila bi više opuštena da znam da svi mogu putovati pa onda i ja. Nije mi sad ono, e, ajmo iskoristiti sad dok nema nigdje nikoga jer mi nije, ne znam, nekako se ne osjećamo pušteno toliko. Mm -hmm. A je li te frka virusa? Jesi od paničara koji se pa turbo ne. ili... Čak mislim da sam ga imala, mm -hmm. ali su mi simptomi bili čudni. Mm -hmm. Nisam izgubila tipa njuh i miris, to je ista stvar, njuh i okus, mm -hmm. e, što većina ljudi izgubi, nego sam imala temperaturu par dana i mali pritisak u plućima i to je to. I sad ne znam, nisam se išla testirati jer doktorica mi je rekla da je to samo viroza, ali ko zna. Mm. Ne bojim no, se ne. toliko, ali opet sad kad sam prošli vikend bila u Zadru, toliko sam se tresla doći doma jer imam ono babu od 70 godina, mm, da. tata mi je astmatičar, tako da ono, u tim varam, situacijama ne samo ne želim ja prenositi dalje, a sad hoće li se meni nešto dogoditi, mislim da ako mi se i dogodi da je ok, mlada sam. Mlađe populacije, ako nema nekakvih ono klasičnih teških bolesti, ne bi trebalo biti A, ovaj, problema, ali puno ljudi mi zadnje vrijeme govori da misli da su baš prehodali. Da. Ono, taj neki feeling, znaš, moguće je, nije. Iako smo sad sve svi skupa u totalnoj panici. Ja sam nedavno imala neka naporna noć na snimanja i prirodno je da organizam nakon toga Upravo to... sutra da reagira. Znači, ja da, već sutra ali... dan, miri febru, miri febru, je li sve dobro, je li sve dobro? Da, meni se samo prirodno. ne da to da na svaki simptom koji mm. inače bi zanemarila kao, Skačeš. e, je je, to taj mi se ne da pritisak više. Mm pametno. Dosta mi jedva čekam stvarno da se sve vrati u normalu i da možemo putovati jer mi to stvarno jako fali. A kako ti je uopće gledište na ovo sve, na kompletnu krizu, na pandemiju, na... Misliš da ćemo se vratiti na isto ili misliš da će to postati nešto drugačije sve skupa? A ja sam ti ovako malo... Ja ti mislim da će sve biti ok opet. Sad ne znam, je li to naivno, je li to preoptimistično i je li to samo kao da, naravno, da će opet ponovo biti dobro. Mm -hmm. Mislim, bila je i španjolska e, gripa, pa je onda opet sve bilo dobro s vremenom. Sad mm. kad će opet biti ok, ne znam, ali mislim da hoće. Mm. Sad modernije je vrijeme, nekako da. znanost napreduje, možda će nam to da. ranije os, pružiti. Osjećaš li, mislim vidiš li neke promjene u društvu, ekipa oko sebe, osim krize i neke možda besposlenosti na neki način, e, osjetiš neke promjene općenito? Tugu. Mm. Generalno neko togo onako obozima <gupali> sve ljude, da neka aljkavost mm. u svima, ono nikom se ništa više ne da. da. Svi se nekako trude A. da vodo jaki zbog da. drugih i to mi je slatko. Istina, istina. Ali misliš drugog, ja, kažeš isto <gup> kod sebe ja sam kao po prirodi vedar tipa, a isto imam i ovu svoju mračnu dubinu i plutona, drame Da. skužim kao kako sva poletim da dignem nekog. Mm -hmm. Onda ono za dva dana sam ja ispuha ispuhana lopta, ali prirodno da. je to zapravo. Svi ti ups and downs mislim da su prirodni i mislim da treba općenito sad malo stati na loptu sa fibriju momentima. Meni je dobro došlo da malo sve stane. Mm. Ja osobno nisam stala u smislu da se sad kao odmaram ili nešto, ali definitivno mi je dobro došlo da se malo resetiram na ovaj ili na onaj način. Možda ne fizički, ali ono dosta mi je ova prilika dala vremena da razmišljam mm. o nekim stvarima koje sam totalno smetnula suma. ono. Yep. Mislim da je to, to nas je zapravo sve dočekalo, sad samo zavisi tko će prepoznat, ako neće. Da. A jel li ti utječe na posao, imaš manje posla, osjetiš krizu s te um, strane? u Tatorumu ne utječe. <laughs> Ljudi ono, stvarno su predivni, niko se ne boji ono, doći tetovirati, ali mi se trudimo održavati taj minimum da smo mm. stvarno samo nas dvoje i osoba koja se u tom trenutku tetovira. Mm. A što se tiče fotografije, da, jer sam ja prije full se fokusirala na vjenčanja. Imala sam u Koroni 4-5 vjenčanja. ono. Kako ti i komercijala? Je to ide skupa? A pa... Trudila sam se uvesti neki art u ta vjenčanja. Da to ne bude onako klasika. Ali neuspješno. <laughs> ne može. Mislim, ako naletiš na takav tip ljudi, da. par koji rezoniraju s tobom, može se. Ali... Da, da, dogodilo, česti, se, ja. dogodilo se nekoliko puta, ali mm. doslovno je nemoguće to svaki puta mm. ovaj, provesti. Međutim, a, meni ti je zapravo odlično sve ovo što se dogodilo, da sam stala s tim, to što kažeš, komercijala i da razmislim da je to možda ipak smjer kojim ne želim ići. Mm. I dok imam vremena da se preusmjerim, Nečem da mogu malo više sebe dati. Mm -hmm. Što će to biti? Voljela bi znati, ali <laughs> uh, radim sad na tome, tako da mm, imam par ideja, ali nadam se da ok jedan, ne kažem sad trenutno, jer stvarno bi htjela prvo to ovaj, realizirati. Prati ćete, pratit ćete. Pa ćemo doznati ovaj, kakva je situacija, u šta se razvija profil, ali samo činjenica da je web... Uh, Jako lijepo složen i da je jasno zapravo čime se sve baviš i da je jasno što sve možeš isproducirati. Je, je već velika stvar, plus tu je da. profil, tako da sve to strašno i brzo raste. Tvoj broj followera je ne, ne, vjerojatno brzo rastao zapravo kad gledaš zadnje dvije godine. Da, na početku tri. sporo i onda sad u zadnje vrijeme je bilo mm. ok. Vjerojatno zbog tih češćih putovanja. Na početku se to stvarno nismo niti mogli priuštiti niti vremenski, niti financijski, mm -hmm. jer smo oboje studirali i jednostavno gle. Znači od studentskih putovanja ste došli zapravo do nečeg što mi je na neki način možda čak i posao. Jel' uspijete zaraditi na putovanjima? Ne. Niste to spojili? Ne. Probali spojiti nekako? Ne, e, to jest ja bi jako voljela. Uh -huh. Ali nekako se nije dogodilo. E doslovno sva putovanja na koje smo išli je bilo ono mm. sve smo sami financirali. Mm. Više, ja sam bila uvjerena da postoji kao neka opcija ili da možda m, Leš m, radi dogovori kao gostujući negdje. Aha, to. I to uh, da može on to radi da i onda nam je to na neki Super. način a, bude malo veći ajmo reći mm. džeparac za to putovanje ali ono ne može možemo se sad nema smisla da se recimo na islandu smo to tojest on je gostovao na islandu ja mislim tri dana jer opet ta tri dana koliko god on radi plaćamo smještaj mm. u tom istom gradu tako da dođe ti otprilike na isto. Nije da sad nešto, bog za što, ono, možeš, možeš zaraditi. ali dovoljno recimo da se pokrijemo. Da pokrije nešto. E, pa Bare malo nešto. dio putovanja, ali ako si mislila na to, imam li ja preko Instagrama neke... To nisi još počela ne, ne, ne. znam zašto. Pa polako, Mislim gričera. da sam jako uh, specifična po pitanju suradnja. Ja. Pa jako je puno uh, oprostištvo ti klizavam. Sjetila sam me sad na, nedavno nam je bio Marko Vuletić, ko je, koji nisu na YouTube-u, nemaju pojma koji je Marko Vuletić. Simpatičan o, poznala sam ja dečko. Marka, e, Marko je jako simpatičan dečko, jako otvoren i ima nevjerojatne brojke, ako ćemo gledati taj poslovni dio. Da. I rekao je doslovce u tom trenu, ono, ja ti nemam baš nikakve sponzorirane sadržaje, mene ljudi jednostavno, ono, tu mi je. Mm -hmm. Nešto je, znaš mainstream uvijek bolje prolazi, ajmo to tako reći. Ako krećeš u neku krajnost, bilo to, ne znam, tvoje tamnije fotke, njegov način izražavanja koji je možda prevulgaran ili nekom nešto treće, znaš, zatvorenije, drugačije, ono što ja volim reći, ako nisu mjere 90, 60, 90, neš proći, <laughs> <Da>. <laughs> to ti je to. Pogotovo u našem društvu nismo uh -huh. mi još toliko zapadnjački nastrojeni da su, su sponzori uopće hrabri ići sa nečim drugačijim. Da, dok recimo u Bosni, u Srbiji, u da, Sloveniji. Baš da, baš da, traži drugačije. Da, i to mi je super jer ono, e. imala sam, prva suradnja mi je bila sa hostelom u Sarajevu. Mm -hmm. Što je meni prekrasno, ali onda opet poražavajuće, da ćete prije prepoznati ljudi koji su iz nekih drugih zemalja, mm. naše govorno područje, ali i dalje iz drugih zemalja. Da. Trenutno imam jednu ongoing suradnju sa Slovencima, Super. koja će izaći, ne znam, nekad poslije, ali uvijek nije Hrvatska u pitanju. Mm. Zato se kod nas toga. malo teže. Iako velika ti je šansa da ti se dogodi onda ko Vuletić. On nakon kilometara me nazvao i rekao, znaš ti da su mi sve suradnje krenule poslije. Ali mislim, ne zato što smo mi turbo gledani, nego jednostavno nikad ne znaš kada će te A što zračiš, što privlačiš. To ja mislim pošto... da ja još nisam se dovoljno onako se otvorila prema tome, mm. jer me još uvijek strah svih tih društvenih mreža, koliko god sam mm. prisutna, ne znam, ko da sam ono... Naš, neka insta mam, ono u smislu hmm. uh, kao imam Instagram, ali ne znam što radim zapravo. <laughs> ali totalno te kožem jer ako, ako promišljaš, ako si ole odgovornija, moralnija, dublja možda na neki način osoba, prirodno je da će šest puta odvagnut, da će šest puta okrenut nešto i promisliti. je ovo pametno i šta to znači i koji mi je zapravo cilj. Pa je puno teže i odabrat nešto, Puno je teže stvarati takav sadržaj, znaš. Ja bih samo htjela da te suradnje koje ću ja ostvarivati jednog dana da rezoniraju i sa mojim sadržajem i sa mnom kao osobom. Sad to to. imam ja svakodnevno upite, ali Nije to to. ono, ne znam. Mm, kužim te. Nisam potpuno. taj it Popuno girl, naš, ono koji mm. ti može sve prodati. Oh, da, zanimljivu smo temu zapravo takli. A daj mi reci, imali nešto od stvari koje sanjariš još uvijek nisu ni blizu ostvarila, a baš su ti onako jasne vizije nečega za budućnost. Misliš poslovno ili čisto životno? Mm. Pa ne. Jaš. Ne, ne Ide još. Ide sve u nekom svom smjeru. Mm -hmm. Ne volim ti ja previše razmišljati o budućnosti, mm. to jest prije sam nekako to često radila, onda sam shvatila da mi to nije najpametnija da, ideja ne, ne za glavu. Aha, ne aha. vodi ničemu. <laughs> I onda sam nekako naučila baš biti sretna u trenutku u kojem sam To mi je bitno. Hmm. Mm -hmm. To je dobra, za glavu mi je to bitno. A isto to, to pitanje, recimo, kad se diramo zemalja, šta ti je u budućnosti, baš onako jako napeto posjetiti, pročečkati, vidjeti. Na bucket list je sigurno? Ona. Ogromno je, znači bucket list je ogroman, ali Južna Amerika mi je ono... Aha. Ne znam, toliko me privlači, toliko bih htjela sve, sve države. A to je zapravo nešto gdje će trebati odvojiti malo više vremena? Spremna sam na to. <laughs> Tri mjeseca ako treba. Super. je spreman Leš? Je, on jedva čeka. Da. Uh, on bi najviše htio ići na Uskrišnje otoke, to mm -hmm. mu je ono broj jedan mm -hmm. želja. Ima mu dovoljno palmi tamo? Tamo nema palmi. <laughs> Miša, Mislim, na... Možda mu ima, možda ima, ali... Riješi neke palmi tamo, samo da ima jednu za se montira ispod. <laughs> A ne, znam, ne znam, stvarno, znam zašto se on toliko volite te palme, ali... Čekaj, leši je isto podrijetlom iz Zadra ili... Ne, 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 on, je, on, je, on je to iz Zagreba. On je domaći? Mm -hmm. Mm -hmm. Da. Kad se dogovarate za put, lež nam nije mogu da nas biti tu, više je tehničkih razloga, <laughs> by the way. E, kad se dogovarate, ti je on za put, to mi je uvijek zanimljivo kod parova. Kako to izgleda, kako se izdogovarate, je li to teško, kompleksno, osim što si rekla da on voli jedan tip krajeva, a ti voliš drugi. Da li se ono, on da to meni samo kaže, Ne, on ti meni samo kaže može i to je to. Ajme kako lipo. Mm -hmm. Divno. On ti je stvarno sretan di god da ode. Ako je palma prisutna, još je sretniji, ali doslovno nema uvjeta. Super. Ni zašto? Divno. Mm -hmm, jako jednostavno Znači prilagodljiv. Jako. Ponekad ti? previše ti. Um, meni ti je isto sve jedno jer jako volim putovati pa u tom nekom pogledu smo dosta fleksibilni mm. i stvarno jako i prejednostavno se dogovorimo Super. za to, to je možda čak i negativno mm. jer ono mi bi svugdje. Mm. Baš smo, neki dan smo se vraćali iz Zadra busom i krenemo pričati o tome kao koje ćemo zemlje sljedeće posjetiti kad se sve ovo u normali. Nabrali smo sve zemlje na ovom svijetu. <laughs> Naš problem je ne možemo se svesti na tri. <laughs> da. Tako da, u tom nekom pogledu smo stvarno oboje dosta fleksibilni i jednostavni. Mm -hmm. A u ostatku života a, to su na početku je bilo full teško jer smo dvije potpuno različite osobe, ali sad smo se toliko uskladili da ono ne moramo više ni pričati. Mm -hmm. Točno znamo što će jedan. Reći drugome i kad i kako, ali... Ču, ču, ja ispod govorim super, super. Neko će vjerojatno reći, di je to super šta Koliko vi kilometara uopće imate skupa? Kad ste krenuli? Hmm, dvije i četiri. pet šest godina? Mhm. Mm Jeste odmah krenuli put da Da. E, jel misliš da to parovi zapravo trebaju napraviti? Da to je... bi vidjeli na čemu su? Mhm, mm to je stvarno najbolja stvar. Di upoznaš osobu i stvarno vidiš um, u najgorim situacijama kako hendlaš. Mm. Te je ista situacija i tu osobu na kraju krajeva. Mm. A, mi smo zapravo krenuli s tim studentskim putovanjima i ekipno smo putovali, što je ono mislim razina više što se tiče um, kompliciranih mm. a, odnosa i putovanja, ali na kraju stvarno imamo divne prijatelje i Jako se lako dogovorimo, tako da nije nikad bilo problema. A ekipa sad još uvijek putuje s vama nekad ili ne? Ste... Nekad, da. Evo sad na Tajlandu smo bili mi i još dvoje frendova. Mm -hmm. Tako da to je zadnje putovanje koje se i dogodilo, ali na moru, ako se to može podrazumijevati pod putovanje, iako je bilo domaće, mm -hmm. smo isto bili. Um, prvo sa dvije frendice, onda sa Frendicom u Dubrovniku i onda smo ovo na Jedranju bili nas šest. A kako ti funkcionira to? E, obzirom da ste prilagodljivi, tako si bar rekla, e, isto je tako i kad je ekipa s vama. Ili da. ono kreće nervoza, dogovori, pregovori, buđanja, gdje će se jest, što će se posjetiti, ko će... Ne, zapravo sad kad me pitaš, dosta, dosta dobro funkcioniramo. Nije nikad bilo ono nekih ludih... Ne negativnih drama ili nešto. Mm -hmm. Pogotovo zato što kad smo išli na Tajland, smo se nas četvero nalazili skoro svaki tjedan i e, organizirali dio po dio puta i stvarno ono ako nešto od nas e, nekom nešto nije pasalo samo to nismo organizirali i to je to. Tjednima znači u naprijed. Mm -hmm. mm. A jeste ikad otišli negdje ono preko noći? E to ti je bio Jordan jer je ta karta bila toliko jeftina i mislim da smo sljedeći tjedan odmah krenuli, mm -hmm. zakon. i pripremali ste se onda putem dogovarali kućta kako, ili e, prilagodili smo put tome da smo sletili u Izrael i onda smo gledali ajmo, samo krenuti s juga na sjever i to je bilo to pretpostavljamo ste rentali neki auto nešto. nismo, niste se osudili. Ne, nismo se osudili šteta to tamo inače brutalno jeftina e, da je, mm. međutim, kako je sve bilo ono na horuk, nekako nismo stigli baš se tako dobro organizirati, ali čak smo nekako uspjeli dio javni prijevoz odnosno mm. bus, a dio taksijem Od mrtvog mora... Od Petre do mrtvog mora taksijem Bome. i od mrtvog mora do Amana taksijem. Ma, da, zato što nam je sve ovaj... Sve ili ne? A, pa, mislim da je vožnja od Mrtvog mora do ne, od petra do mrtvog mora je bila nekih 700 kuna. Mm -hmm. To je ne znam, tri sata vožnje. To je ok. Dosta Kao... je to. Mislim, to je puno. Razmišljam ali se, da nije mi bilo. nije smo cijeli busa. tjedan, ja mislim toliko platili auto i gorivo. <laughs> ali je otprilike. Da. da. Nije nam bila opcija da, jer ne, je sve kužu. tako bilo nekako u dan i mm. kako smo smještaj rezervirali bus koji je išao. E, istim tim putem i išao tek sutra. Mm. A nama to nije odgovaralo jer ne bi imali gdje spati Dobre, tu večer. To je Tako gledat. da... Mm. je je kužim. Ali inače god ide u Jordan, ako planirate u Jordan, dobro, istražite ceste. Ceste zapravo nisu ništa posebno loše. Ne, ima, ceste ima su super zapravo. A, ima dionica. Malo ono nemaš trake pa ne kužiš baš koji tracije busu kojoj kamion u kojoj auto ono, ali snađeš se uh -huh. i, brutalno Samo su, troba i to da to. I brutalno su uh, jeftine cijene goriva i auta za rentanje ali ne znam apeliram na ove sve autokuće koje rentaju auta Mislim, recimo ja nisam ljubitelj nikakvih kreditnih kartica Fakat Znam. nisam. Stvarno ne volim to. Ja ono nekako imam keš, koliko god keša da imam, to ću potrošiti bog. Jednostavno, what you see is what you get. A za takve pothvate jednostavno moraš imat karticu, nekakvu ekstra kaucija, ovo ono, znaš, nešto na šta ti sjednu na račun. Tako da je zbog toga možda malo nekad nepraktično kad se ide rentat auto, ali dobro. Ima jedna predobra aplikacija, Turo se zove. Kako? E, Turo? Turo. T-U-R-O. Uh -huh. Nema e, dvar nema uh, <laughs> <laughs> ovaj uh, kad smo bili u kanadi smo rentali preko te aplikacije auto to je uh, ljudi svoje osobne aute daju u uh, najam nice. i isto kao Airbnb zapravo samo nije kuća nego auto Dobro. i imaš moži keš možeš kartica Super. Sve... Ne, i ne trebaš ništa ekstra ništa. davat kao polog i to mm -mm. mislim za slučaj da se nešto dogodi autu ne, mislim da uh, ako rezerviraš preko aplikacije da onda potpišeš uh, ugovor ko neki ono terms and conditions, samo da ako nešto, mm. ako ne vratiš ili ako se nešto dogodi sa autom, onda uro. tek naknadno se nice. A Funkcioniraju inače u ostatku svijeta ili uh, u dosta država, čak i u Norveškoj smo ja mislim uh, preko te aplikacije rentali, Super. ali kod nas još nema. Mi ima pa <laughs> čeka još 5-6 godina <laughs> da, da e, odlična aplikacija super. stvarno i super, sviđa super, mi se super. taj koncept ali da mi smo tek e, od ove godine mogli rentati auto e, do tad je bilo ono e, moja kuma Tihana ti joj znaš uh -huh. e, e, ona nam je uvijek davala karticu, išla s nama, moramo svi imat mama za ruku, znaš, ono. Ali to meni nedavno neko rekao kao, kako možeš toliko godina ne imati? Ja gore, ne razumiješ, ja sam ih imala, ali sam ih izrezala reda, Jer sam skužila jednostavno kako funkcioniram s tim. E, prelako uđem u neki minus, prelako e, ono, ko pijani rus. Jednostavno, što za nekog nije, nije. I onda radije je Para da. koliko se ima, ima se, let's go, idemo. Oba, ali kad si spomenula tu aplikaciju, imaš sigurno aplikacije neke koje su ti još puno pomogle na putu i koje možda će ekipi koja gleda kilometre pomoći. Da, uh, mislim da je to još samo jedna aplikacija, jer ja ti inače sve old school printam i onda Aha. na papiru zaokružujem i onda idem s malom uh, fasciklom micek, Sve te nosiš za sobom. Da. eco friendly, ovo da sad ćemo. Znači katastrofa, baš sam uh, jako Dobre, old school, old school po tom to pitanju, da je. ali jedna aplikacija koja je odlična je Maps Me, uh -huh. maps.me jer je offline mapa i onda dobro dođe u svim yeah. situacijama. Samo trebaš dok imaš internet skinuti, skinuti mapu. Skinuti jer su ogromne gige. Mislim, prevelike su karte. Da. da. I onda poslije doslovno imaš sve. Ono, mm. offline ako nemaš internet, ako ono ne znaš pretražiti restoran, mm. kafić, bilo što što te zanima. Ono, landmarks ili Ma bilo što, doslovno sve na toj mapi. Planiraš tako da si sve označiš još po mapi ili baš i nisi taj tip? Jesam. Um, color coding, ono, uh, imam doslovno, ako treba mogu podijeliti, imam na Google Mapsu sve svoje mape Aha. i onda doslovno svaka stvar, određena kategorija ima određenu boju, pa onda lagano opisi, unutra imaš linkove, sve Previše. A kad si već tako dobro organizirana, i jel planiraš prije samog puta lokacije za fotkanje? Ili za fotkanje da se nikad, desi? nego za posjetiti, da. Aha. A puštaš ostalo da se desi? Jer mislim, obzirom da su fotke kakve jesu, djeluje kao da nekad planiraš. Ne? Nikad. Znači, ja ti samo budem jako strpljiva i znam nekad čekat po sat vremena da se ljudi maknu. Ozbiljno, yes. toliko sam kao... Kad se makne. vratiš puta, koje su to brojke fotografija koje imaš? Ovisi, ali... <laughs> Sigurno imaš nekog ono, kapitalca. <laughs> ono, u tisućama brojima. Aha. Ne znam, ono, vratim se doma sa pet tisuća slika. Ok. I koliko ih ugleda svjetlo dana? Tri. <laughs> na kraj na društvene mreže idu maks tri komad. A nije, ne. Nikad se ne odredim. Baš bude spontano koliko mi se svidi, mm. toliko ih stavim. Koliko smatram da bi... Um, Neke fotografije koje su meni jako drage, znam da ljudima ne bi bila zanimljiva, pa ih onda ni ne objavim, mm. ali ih sve na kraju stavim na blog. E, Žao ti zapravo. A koliko ti... Ti zapravo jako puno pišeš, voliš pisati. Obožavam pisati, obožavam. Znači, pišem od kad sam mala, ali nikad nisam zapravo imala neku platformu na kojoj se previše mm -hmm. izražavam, tako da mi je barem ovo neki spoj Super. pisanja i fotografije. Sama si onda održavaš web? Da, da, da. Super. Uh, to si ono u Wordpressu slagala i slično? E, mislim... Ne, u Squarespaceu. Squarespace. -u. Square Space. I uh, koliko često Putopi um, Putopise, trudim se čim se vratim s putovanja, dok su mi misli svježe, ali ove neke druge stvari prije puno češće, ali mm. sad stvarno, žao mi, ali nemam vremena. Mm. Prioritet. Uspiješ uopće na putovanju Lovit misli. Dok si na samoj destinaciji. Ono, ne. Jel te ponese ne. da piše šta nije? Ne. Koliko god bi voljela mm. stvarno bi, ne. Nažalost. Hm to je dosta zanimljivo. A daj mi reci, moram te pitat, kad smo se dogovarali, pa sam ti objasnila kakva je scena i zamolila te, ako možemo, i šta obuć da nije crno, pa si rekla, mm. evo, dolazim u šarenom, da. evo nam Mateje danas u šarenom. Ova, reci mi, zašto i kako uvijek crnina, kad si prešla u crninu? Početkom srednje škole, zapravo ne, krajem srednje škole je baš postalo skroz crno. Mm. Počelo je Nako sivo, smeđe. Nikad zapravo nisam bila ekstra šarena. Nikad. Ali shvatila sam da se u crnom nekako osjećam najbolje i ne volim slagat kombinacije. Meni ti je ovo najlakše. Znači, kad god se nešto treba pripremiti, malo bolje ovo, ono, gledati uvijek izgledam isto. Od mene nikad niko ne očekuje da dođem nešto previše ekstra sređena, jer koliko god ja bila u pijami ili u nekoj malo kao ljepšoj robi, to izgleda isto. Jer je sve crno. Tako da meni je to idealno. situacija. To dosta, dosta poznato. Meni kad god sam morala nešto raditi što je javno, imam uvijek isti problem. A to je, privatno sam sivo, crno, sivo, svašta nešto. I onda sam jednostavno morala uvesti nekakve boje, ali sva sreća kod mene ova dualnost ima tonu šarenila, znači ja sam ili u drećavim bojama, ili sam u crnini. <laughs> Tako da, ovaj, vjerujem da ti nije, lakše, nije lako to iskombinirati. A ili pa... unutarnji svijet šaren, ili... Da. Da. Nisam ono neka negativna osoba, ni ništa, uvijek se trudim malo onako... Koliko god me ponese nekad, ono, lakše mi je samo biti pozitivna zbog sebe. To mm. sam isto, to je nešto što sam s vremenom mm. naučila, nije tako bilo. Jer sam u srednjoj školi bila prilično onako ne znam, emo. Ne, ne fizički, ali ono mindset. Emotivno, da. Aha. <laughs> ali e, ne znam, mislim da od kad sam se preselila u Zagreb i od kad sam upoznala Leša, da sam naučila puno o životu. Drugačije, proširiš neke vidike mm. i upoznaš jako puno ljudi što se, ja prije sama sebi nisam dozvolila, mm -hmm. prije sam bila ono ja i dvije frendice i to je to, obitelj, ali od kad sam u Zagrebu, jednostavno Zagreb te prisili da se otvoriš. Znači nadopunio je mm -hmm. ono što je nedostajalo. Da. Možemo da. to tako nekako reći. A obzirom na broj zemalja, koliko si sad uh, već prikupila toga, iako nije da prikupljamo, ali koliko je zemalja u igri? Što ste sve, koliko Joj, ste Joj, nismo brojali nikad. Mm -hmm. al... <laughs> Norveška je, sad si je spomenula, Island. Pa nismo brojali, ja bih rekla da ih je čak oko 30. Mm -hmm. S vremenom se nakupilo, ali... Mm -hmm. Sad, da ti znam baš reći. Okay. E, Javim ti poslije u poruci. Okay, može, može a mi ćemo napisati na status. <laughs> e, ekipa može naći blogove na tvom webu, jel da? Ili još negdje nešto. Ne, samo tamo. Tamo su mm -hmm. sve i eventualno scrollat po Instagramu, Facebook. Imaš, nemaš? A, kao imam, ali ono ništa vezano. Sad. Na Facebooku nemam ništa. U zadnjih, ne znam, tri godine sam nešto mm. objavila. Twitter? Mm -mm. TikTok? Mm -mm. Da, zapravo si vjerna Instagramu. Da, a kažem te ni tamo ne znam što radim, tako da ono... <laughs> slatka sam po Nisam sigurna, ubacim pa ako prođe. Mm -hmm. Ali dobro, jako dobro ti prolaze, tako da taj APP i funkcionira. Mislim da ljudi uvijek prepoznaju ako je to nešto ono... Iz srca ide, onda ne može biti loše nikako. Ja se nadam, jer stvarno je iz srca. Koji ti je hobi? Pa bila je fotografija, sad je Pre, preraslo u posao, sad nemam hobi. Sad sam zela <laughs> u problemu, sad ćeš igrat skvoš. <laughs> mm, hobi bi mi bio um, čitanje knjiga, koliko god je to ono... Mm -hmm. Ali volim, volim, volim. Ne znam, stalno čitam neke knjige, tako da... Ajmo reći mi je to... A joj, prije sam ti voljela kuhati, ali sad više ne. Što se je dogodilo? Um, ne da mi se više. Doslovno radimo svaki dan preko deset sati mm. i ja dođem doma ono, najređe bi samo da me neko legne u krevet i pokrije i kaže vidimo se sutra, ali mm. ja jednostavno Ne da ti se. Ne da mi se evo, potro... kad ja znam da ja sad moram potrošiti sat vremena još u kuhinji i tek onda jesti i tek mm -hmm. onda oprati. Ne znam, ne da mi se. Znači ovi ljudi s plavim kutijama na leđima? E, a nije te hrane. Ne, ne, volim. Znači, Jel? ja ti ne jedem. Šta jedeš on? A ne jedem. to ti <laughs> to je najveći problem. Po... Ne, ne. Znači, ta je gladna, pa ako možete im poslati nekakve hrane. Znači, Ka, šta, šta, je tri popodne, kukra? ja još nisam danas jela. Molim te, daj ženi jednu napolitanku, please. <laughs> će mi se tu. Doslovno sam navikla organizam. Ne, mislim, nije da ne jedem, uh -huh. ali ono... Uh, prvi put pojedem na večer. Molim da malo vode, da mi ti ne dođe slabo. Please. Ajme, Ovaj, a s druge strane, leš, kuha? Mm -mm, Niti ne, na lešu? Mm -mm. Ništa? <laughs> ti, Miša. Ne, ne, to ti ti ne... je uh, nešto što nam najviše uh, predbacuju jedna i druga strana obitelji. Doslovno, kad god nam se jave, samo pitaju pitaju li jedete? Jel jedete? Ja obožavam jesti. Da neko sad ne bi pomislio da je to ono neka mm. bolest ili nešto, nije. Obo... Doslovno, obožavam jesti, ali ne znam, ne stignem Mislim, jedemo mi, sad žena ali to je upitna reč. hrana. Sad će vi žena u godinama reći, nemoj da ti to dođe na naplatu. Jedite, definitivno, recimo taj stil sam njegovala do nekih 30-ih i onda je došlo u jednom trenu na naplatu, zato uh, ubacite nešto svake tri ure u kljun, pa makar bila mm -hmm. ono gotova salata od negdje ili što god. Ono. Je, je, imaš pravo, moramo malo bolje misliti na sebe. A, definitivno, to, smo se to, to ti je dio ovoga sad ovih transformacija koje nas čekaju. <laughs> da, u karanteni smo, ono, napravili jedan banana bread i to je to kao i svi, ali jedan je bio Bravo. i to je to. Ja ga nisam još nikad napravila tako da vodite. <laughs> Reci mi, ovaj, zapravo kad bi birala neku kuhinju, za slučaj da kuhate, naručujete, klopate vani, suši. koja ti je najdraža? Suši. suši. Znači, suši. I to je to što sam ti htjela reći. Nisu dečki s plavim kutijama, <laughs> ni cure. <laughs> ali... Evergreen, ako smijem reći, imaju svoju a, dostavu, pa Aha. onda ti je to Zaki. prečesto, Zaki. prečesto. Da. Ne znam, toliko sam se zaljubila u suši. Prvo sam bila tipična dalmatinka koja je rekla ja sirovu ribu nikad neću staviti u mm -hmm. usta. Mm -hmm. I stvarno, bili smo ti u Londonu, ja mislim, i u Tesku smo za ono dvije funte kupili kuticu sušija i kao meni Leš kaže sad ćeš ti probati suši kao fino. Da vidiš ti obo. šta je to. Znači naravno da je to bio najgori suši valjda koji sam u životu i mogla probati jer ko zna je to uopće bilo friško? Vjerojatno nije. I ja sam ti to stavila u usta i to je bilo toliko ružno da sam ja rekla ok, evo ja sam sad dala priliku suši, stvarno probala sam, nemojte me više s tim. I onda su se u Zagrebu potvarali ovi svi restorani i mene nešto kao vuče, ono, daj, ajde. Idem probati, idem probati i kad sam probala pravi suši, friški suši, zanjubila sam se, gotovo. Znači, to je sad jedina hrana koju bi ja jela. Sad radi, da sam ono doma radi sa sirovim srdelama. Mota sušija. Hajde, vemo, Reci mi, e, zapravo... Samo malo. Moram se fokusirati. Sve sam te zapravo... razmišljali smo o hrani. Pa razmišljali onda. smo o hrani i sad razmišljali problem. o tome kako moram hitno nešto e, silno pojesti. To me zanima. Zapravo kako uspjevaš ostati svoja. U svemu tome skupa što se izdogađalo kroz zadnjih par godina. Znači i poslova novih i novih izazova i svega nečeg što i vi sigurno prolazite ne samo poslovno, nego i privatno a pa, taj profil koji je napravio nešto svoje, donijeti nekakav PR drugačiji, ipak ljudi znaju za tebe. Kako uspijevaš ostati svoja i jesi li se uvijeti jednom trenu ono, kao pogubila malo ili nešto? Ne mogu reći da sam se pogubila, ali mislim da je full bitno da sam okružena s ljudima. Nitko nije na Instagramu, niko nije na društvenim mrežama, svi prijatelji koje zapravo imam i koji su mi najbliže u životu. Mm. Znači ja nikad ne bendaju taj život. Ja ne razgovaram nisakim doslovno mm. o Instagramu, o putovanjima, ono, ništa. Super. Pa bolje ne može. Da. Mislim da je idealno zapravo privatno imati ljude koji nisu iz tog svijeta ni blizu. Da. Jer Mislim, ne zbog tog svijeta. Nego je. Nego je jednostavno toliko zdravo da, da, da nemaju doticaj nikakav s tim, jer mislim da je to nešto što će ti ono u cv -u biti za deset godina kao nešto po meni možda čak i najvažnije. K Čist si, nemaš profile, tj, divota ono, nije, nije te obuzelo, što bi se reklo. Kužim da. da se mora zbog poslova, svega čega ne, ali često ljudima to ono, odnese fokus na neke puno bitnije stvari i je. promatraju kroz potpuno krivi filter i kroz krivu prizmu život i sve skupa. Da, i mislim da sam ja sama po sebi po osobe, ono, kad vidim slučajno, ono, par ljudi na kavi i da je svako na svom mobitelu, nema mi gore, ono, daj, našli ste se sad u živo, pričajte. Mm, Šta imaš čini na mobitelu? Da, vidjet ćemo da li ćemo, takva sorta ljudi, da li će biti izum, izumiruća ili ne za neko vrijeme. Ja se iskreno nadam da ne. Pogledala sam neki dan onaj social dilema. Si gledala? Da. Mislim, je. sve to znamo kao... A, točno to. Sve to znaš, ali kad ti, ti to neko toka. stavi u dva sata konstantnih informacija koje tvoj mozak prima mm. da je to tako, da smo mi svi riga samo... Rigati se. Meni je ba, doslovce Men, nakon toga mi je bilo ono... Fff. Nisam mogla uzeti dva dana mobitel. Meni ti je uh, nakon što sam pogledala taj dokumentarac, uh, bila najgora t... Najgore je to saznanje da koliko god svako od nas sto posto misli da nismo ovca koja je u toj masi, to te onako probudi i saznaš da zapravo jesi, jesi jedna. I neizbježno je da si ovca. Da. Znači stvarno je neizbježno. Samo sad ovisi koliko ćemo mi znat furat svoju spiku u glavi i ne dat se tome, ono, da. što ja volim reći, nebatne posto. Ukratko, da. da. Ostat, ostat, svoja. I bravo što si ostala svoja i hvala ti puno da. na vremenu koje si danas odvojila. Hvala što si me zvala. Uvijek, uvijek dugo čekam zapravo pravi zgodan trenutak da, da, si slobodna i ti. A mene uhvatit stvarno je, e, je previše radite. Nije, nije, simple, nije simple. puno radite. Odmorite malo, jedite češće. Vi, ako niste još uvijek zapratili Mateo, njem profil prosti i Zvaram. blog... I, tvare, i blog svakako nađite na Instagramu e, isto tako mislim da ti je blog drito u opisu profila yeah. tako da je sve zapravo tamo e, komentirajte nek vas inspirira, piše sad i na engleskom tako da imate šta činiti guštajte u tome guštajte u svim mogućim sadržajima guštajte općenito u svojim kilometrima javljajte koga bi voljeli upoznati još e, i javljajte jel vam se sviđa naš prijatelj <laughs> lisnuti i naš novi prostor. I hvala ti još jednom puno. Hvala te. I pozdravi Leša. Budem. I on je tebe pozdravio. Eto zapravo. Eto ga, moram se, se to, to virat. To čekam još nikako. Eto ga, hvala. I hvala Lukši Marotiju. Hvala Lukša.